U Hrvatskoj je i službeno predstavljen Yaris Cross. Riječ je o novom modelu koji spaja bogato iskustvo koje Toyota ima u proizvodnji malih gradskih automobila, te automobila s dizajnom i konstrukcijom sportskih terenaca. Toyota Yaris Cross je razvijena i proizvedena u Europi, te prilagođena potrebama europskih kupaca. Riječ je o punokrvnom malom gradskom SUV-u koji spaja elemente iz dva svijeta, praktičnost i kompaktnost gradskog automobila te robusnost i karakter sportskog terenca. Ovaj model se odlikuje ključnim osobinama nove generacije popularnog i nagrađivanog Yarisa, vozila koje je osvojilo nagrade za europski i hrvatski automobil godine. Neke od osobina koje su mu donijele spomenute nagrade su takozvani malen ali prostran koncept, četvrta generacija hibridnog električnog pogona i najviši standardi sigurnosti. Ove odlike spojene su s nasljeđen Toyota RAV4 modela, prvog pravog SUV automobila na svijetu s kojim je još 1994. godine krenula popularnost sportskih terenaca i koji je do danas prodan u više od 10 milijuna primjeraka. Yaris Cross se tako pridružuje ujedno dopunjuje najveću paletu hibridnih električnih SUV-ova na tržištu. Početna cijena Yaris Crossa sa 1,5 litrenim benzinskim motorom je 139.900 kuna. On također sadrži napredni, bogati, sigurnosni multimedijski paket te klima uređaj. Hibridna električna inačica opremljena je automatskim ECVT mjenjačem, a dostupan je po cijeni od 164.900 kuna. Ova inačica je također opremljena 1,5 litrenim motorom, ali donosi brojne praktične prednosti kao što su mogućnost više od 50% vremena vožnje na struju bez potrebe za dodatnim dopunjavanjem na utičnicu. Osim toga, tu je 10 godina jamstva na hibridnu bateriju i do 10 godina jamstva u Toyota Relax paket. Osim toga, povodom predstavljanja Yaris Crossa u Hrvatskoj pripremljena je i posebna ponuda u Toyota financiranje.